Rekao je Hasan el-Basri, ko želi znati na čemu je, neka izmjeri svoja djela prema Kur'anu, pa će vidjeti šta dobija, a šta gubi. Allah Dželešanuhu se smilovao čovjeku koji izmjeri svoja djela prema Kur'anu i kada vidi da se s njim podudaraju, zahvali uzvišenom Allahu i zamoli ga za još veći uspjeh. A ako vidi da su mu djela suprotna od kur'anskog učenja, pokaje se i nastoji ih uskladiti. 22 dana do Ramazana. Gospodaru, učini da umremo, a da si ti zadovoljan nama, i učini da budemo proživljeni, a da si ti zadovoljan nama, i daruj nam od sebe snagu koja će nam pomoći. Amin.